I can do anything. I can reach any goal today. I can do what I want. I can be what I want to be. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Na samom početku želim vam čestitati novu 2024. godinu. Neka je puna zdravlja, ljubavi, sreće i mira, a mi ćemo nastaviti nekako u istom ritmu. Tako i ove godine možete pratiti našu emisiju Mogu sve, posvećenu osobama s invaliditetom. Na samom kraju prosinca družili smo se s članovima Udruge slijepih Karlovačke županije. Razgovarali smo o realiziranim projektima u prošloj i novim idejama za ovu godinu. Pa idemo s to i nastavljamo. Nastavljamo gdje smo stali. Projekt Želim doma, ne dom, prevencije institucionalizacije slijepih osoba teče životne dobi je započela 2013. godine i ponavlja se u ciklusima od te godine. Ove godine, 1.6. započeli smo sa najnovijim ciklusom, kojim smo eto, dio aktivnosti za koje smo procijenili da su se pokazale kvalitetnim i dobrim od početka nastavili i ubacili smo neke nove, s obzirom kako se mijenjaju stvari potrebe naših članstva, tako smo prilagodili i svoje aktivnosti i planove za ovaj projekt. Uh-huh. A kojim je aktivnostima riječ? Da je to što se pokazalo? Pa evo, s obzirom da se radi o osobama teče životne dobi, nekako smo to prilagodili u stvari njima, njihovim potrebama. To su osobe koje su ili žive same ili žive sa bračnim drugom koji opet teče životne dobi, najčešće je to i slijepa osoba. I u sve smo svoje aktivnosti usmjerili na to da ih zadržimo u njihovim domovima, kako je i sam naziv zvuči, da ih ne smještamo u različite institucije, jer evo, to je za njih u njihovom pogledu nekako kraj cijele priče, a dok su oni u svojim domovima, to je ipak drugačije. Osigurali smo evo da se održavaju redovite i terenski posjeti, da ih obilazimo. To je njima iznimno važno da imaju taj jedan osjećaj da ih neko, da ih neko cijeni, da ih neko posjeti. Partnerska organizacija nam je Hrvatski zavod za socijalni rad i u ovom ciklusu, tako da evo sa njihovim djelatnicima ih redovito obilazimo, upoznajemo ih s njihovim pravima, pomažemo evo u nekim novim nastalim situacijama, mijenjaju se stalno zakoni, mijenjaju se zakon o osobnoj asistenciji, mijenja se zakon o osobnoj invalidnini, to su sve stvari koje su za njih velike promjene, a na ovaj način ih mi upoznajemo sa svim tim, pomažemo im da se u stvari naprave taj prijelaz u svemu tome. Zadržali smo aktivnosti psihološke podrške, evo tu nam je suradnička organizacija Obiteljski centar, oni nam isto tako izlaze u susret, imamo osnovan jedan mobilni tim, idemo do naših korisnika, održavamo u stvari neke razgovore i psihosocijalnu podršku jedan na jedan, što je iznimno važno upravo za ljude u tim godinama, ali posebno zbog njihovog oštećenja vida. Nastavili smo s rekreacijskim aktivnostima, okupljamo naše ženice ovdje na svaki tjedan na rekreaciji, isto tako provodimo i kuglanje, provodimo pikado, tandem bicikl. Ono što oni vole, znači knjižnica za slijepe, slušanje knjiga, omogućujemo im to. Isto tako nastavili smo sa aktivnostima, recimo to socijalizacije, odnosno uključivanje u aktivnosti javnosti, znači naše lokalne javnosti, tako da im omogućimo i prijevoz, imamo i kazališne ulaznice, neke predstave, koncerti, nešto što je njima od interesa, a da im upotpuni taj dan, da im nekako se osjećaju ipak dio zajednice. Kakve su povratne reakcije? Pa evo, baš samim tim što postoji i što provodi se od 2013. godine, dokaz koliko je to u stvari pozitivan projekt, kako za korisnike, tako i prepoznat i kod donatora. Znači, najznačajniji iznos nam u stvari daje Ministarstvo rada, naše resorno ministarstvo, dok nas tu pokriva i grad Karlovac. Oni su nam partnerska organizacija koja ujedno osigurava dio osobnog dohotka i općina Rakovica. Uh-huh. Radili se o velikim iznosima? Pa ove godine, iako su bile nekakve indicije da će to biti drugačije, na kraju smo evo završili svi mi koji smo prošli taj krug na nekim istim iznosima, što s jedne strane se eto, s jedne strane eto, to nekako osjećaj da i neki možda su projekti bolji, neki su slabiji i na kraju su
validirani isto. Tako da evo, osnovni nam je 25.000 eura, to nam je ono što nam daje resorno ministarstvo, a ostale iznose nam se uključuju od naših donatora. I dovoljno je ili bi trebalo još? Pa realno mi smo prije na ovom projektu imali zaposleno dvoje ljudi, imali smo voditelja i administratora, nažalost to sad više nismo bili mogući, jedna djelatnica je to morala otići upravo zbog toga. Teško je provoditi tako veliki projekt sa samo jednom osobom. Htjeli smo zadržati što više aktivnosti. Teško je poslije sve te aktivnosti sve to usklopiti za samo jednu osobu. I tu nam je, eto, primjećuje se nedostatak jedne osobe. To je velika razlika. Dobro. Drugi projekt o kojem pričamo je koji projekt? Drugi projekt je Naučit ću te kako da budemo jednaki. Evo, to je projekt koji prvi put provodimo. Ona mi je financirana iz Karlovačka županija, evo, to smo prijavili na njihov javni natječaj i oni su ga ocijenili kao iznimno pozitivnim. Njega smo eto usmjerili na nešto što nas već dugo, u stvari naše korisnike već dugo zebe ili kako da to kažemo. Usmjerili smo na edukaciju osim najmlađih, ali više na edukaciju medicinskih djelatnika, odnosno budućih medicinskih djelatnika. Nekako se to pokazalo da eto, tu nam fali najviše, a oni bi trebali biti najspremniji u stvari za obhoditi se sa slijepom osobom, a ispada da smo tu nekako najslabiji i oni najmanje razumiju potrebu slijepe osobe, što je u konačnici rezultira sa nekakvim ono, baš jednim lošim, gorkim osjećajem koji ostaje kod naših korisnika. Tako smo započeli sa provedbom ovog programa, osigurali smo dovoljna, znači donator nam je osigurao dovoljna sredstva da krenemo u jedan program edukacije. Edukaciju provodimo sa srednjom medicinskom školom, sa studentima veleučilišta u Karlovcu, a mi smo onda nekako više za svoj gušt ubacili tu i ove najmlađe, odnosno osnovnu školu i vrtićki uzrast, jer ta vrsta edukacije kreće u stvari od malih nogu, pa eto do neke kasnije dobi gdje to onda postane u stvari normalno da se pomogne, da se priđe i da se reagira na taj način. Osigurali smo i promotivne materijale, odnosno kratke brošure koje su tiskane u sklopu tog projekta da ih možemo podijeliti institucijama koje su u direktnom kontaktu sa slijepim osobama. O kakvim je konkretno aktivnostima riječ? Što se radi sa ovim najmlađima, što se točno radi sa učenicima? Pa da, prilagodili smo u stvari te programe na osnovu onih naših iskustava od prije kad nismo to imali u sklopu nikog projekta, ali smo svejedno radili sa djecom i vidjeli smo u stvari kako koja grupa i kako koji uzrast reagira. Pa onda sa onim najmlađima imate u stvari ko neku vrstu igre u kojoj oni to na taj način i shvate i to je u stvari najljepši, u stvari je feedback njihov, budimo realni, to je nekako posebno, ali za njih se u stvari držimo onih nekih o početnih stvari, od nekih igri i od nekih pomagala koje su za njih zanimljiva, a onda krećemo prema većem uzrastu. Sa srednjom školom medicinskom to su već većinom đaci trećeg razreda koji su već imaju praksu, koji su već ušli u taj svijet osoba s invaliditetom. Kod njih je zanimljivo, oni jako dobro reagiraju jer njima je to jako zanimljivo, jer eto, kroz školu nemaju taj oblik edukacije. Oni ugrubo prelete neke stvari, ali nemaju onaj pravi osjećaj da im u stvari osoba s invaliditetom kaže meni treba to, to i to. I ovdje upravo to radimo, oni dolaze ovdje kod nas u naše prostorije i onda imaju direktnu komunikaciju sa našim članovima koji im kažu gledajte, meni treba to i to, ne ono što ste pročitali u knjigama. I onda imate fakultet, to su već odrasli ljudi, to su već zaposleni ljudi koji rade, ali u stvari imate osjećaj da i oni imaju, falim točno nekakav onaj osjećaj isto za osobu s invaliditetom, iako bi čovjek očekivao da su oni to već s vremenom prošli, ali ne, falim neke one osnove u kojima oni trebaju imati ono točan proces kako pristupiti slijepoj osobi, kako se ponašati, kako se s njom ophoditi. Dakle, riječ je zbilja o jednom važnom i korisnom projektu. Dakle, zapravo je šteta što se ranije nije krenulo. Da, mi smo nekako, nismo ga nikad tu obličili u pravi projekt i sad kad smo malo zagrebli površinu u stvari svega toga, vidjeli smo koliko tu još ima prostora za napredak i koliko u stvari nam ovaj dio ovih nekakvih osnovnih nekoliko tih edukacijskih programa nije dovoljno i apsolutno da razmišljamo da ga proširimo na neki opsežni i recimo dugoročni program koji bi provodili u stvari konstantno. Moram pitati, koliko je zapravo danas teško sprovesti u djelo, osmisliti, sprovesti u djelo, realizirati određeni projekt?
Da. Pa u stvari najvažnija je, nekako je došlo do toga da se ljudi jako brzo mijenjaju, odnosno mijenjaju se osobe koje rade neki posao. I onda imate događaj da s tih projekata selite osobu na osobu, taman netko prihvati, shvati, uputi se u cijelu situaciju, završim u projektu, on mora mijenjati posao. Teško je ostati na jednom mjestu i na jedan način biti u materiji. Jer ukoliko uđeš u nešto na 6 mjeseci, ti to ne možeš savladati. To je ona neka površina. Znači, treba ti ipak neki period da to savladaš, da osmisliš. Onda uvijek ostaje ona opcija, nikad taj proračun nije onakav kako si ga ti zamislio. Ti si zamislio velike stvari, ti si zamislio nešto što je tebi iznimno važno, onda to dođe do donatora. On ima obvezu zadovoljiti više stranki, to se dogodilo ovdje sa ovih, sa viznu za sve udruge. Znači, puno je udruga, raznovrsnih udruga koji imaju dobre projekte. I onda da bi ti zadovoljio potrebe svih, trebaju jako velika sredstva kojih nemaš i onda na kraju dobiješ nekakvu cifru po kojoj moraš izmijeniti taj proračun i onda shvatiš nedostaje ovdje, nedostaje ondje, seži ovdje, seži ondje i onda kad to podvučiš na kraju iz neke tvoje velike ideje dođe nešto sitno, onda tu je malo motivacija ti onda padne, ali ajde, nastavi se. S obzirom da smo sad evo već zagazili u praktički u posljednji mjesec godine, možemo li u kratku par rečenica napraviti nekakav rezime? Kako ste zadovoljni sa udrugom, sa radom udruge u ovih zadnjih 365 dana? Pa ova je godina bila baš izazovna. Osim svih tih promjena što nam se dogodilo, moramo priznati da projekti nisu funkcionirali tako kako je trebalo. Znači, donatori nisu izlazili s natječajima u rokovima, nisu se držali rokova oko informacije jeste zadovoljili, niste zadovoljili, u kojem ste stanju. Moramo isto tako iznijeti činjenicu da su nam sredstva koja su nam trebala biti odobrena 2 mjeseca prije, odobrena su 2 mjeseca kasnije, što je iznimno teško jer tada ljudi ostaju bez posla, budimo realni, ne može se osigurati financiranje. Osim toga, došli su do velikih promjena u zakonodavstvu. Izmijenio se sam zakon o osobnoj asistenciji, odnosno nastao je zakon o osobnoj asistenciji koji je trebao zaživjeti 31.7. odnosno 1.8. pa se nisu ispoštovali rokovi, pa sad očekujemo da zaživi 1.1. Izmjene su takve da smo morali zatražiti i licenciranje prostora da bi postali pružitelji socijalnih usluga. Puno podataka, puno informacija, malo ljudi koji znaju odgovore, nekako su nedorečeni u stvari u svim pravilnicima, u svemu, tako da je ova godina bila baš nam je turbulentna i sad evo čekamo početak sljedeće, opet ne znajući da li će to tako zaživjeti kako je zamišljeno. Opet izlazi novi zakon o inkluzivnom dodatku, mijenjaju se i objedinjuju se neka prava, što je dobro, iznos će biti definitivno veći, ali cijeli postupak je opet dugotrajan. Mi moramo reći da naši članovi čekaju na vještačenje po godinu dana. Mi predamo zahtjev za ostvarenje nekog financijskog prava kao osoba s invaliditetom koja ima, on čeka 12 mjeseci. Mi imamo, nažalost, članice koje nisu dočekale svoje vještačenje, kamoli da bi ostvarile naknadu. Sustav je zakrčen. Sustav je zakrčen i teško je udruzi. Mi smo evo, dobro kapacitirani što se tiče prostora, što se tiče ljudi, što se tiče korisnika. I plivamo. Ali je teško, pogotovo za neke manje udruge, teško je funkcionirati onako punim plućima. Centar za odgoj i obrazovanje Lug otvorio je podružnicu u Jastrebarskom. Podružnica je smještena u zgradi Štros centra na Štrosmajerovom trgu, gdje je svoj novi dom već našlo društvo Naša djeca, čime se otvaraju i brojne mogućnosti suradnje. Otvori nam vrata. Bravo. Nova podružnica centra omogućit će edukacijskim stručnjacima i terapeutima pružanje podrške onima kojima je potrebna u Jastrebarskom. Ravnateljica Centra za odgoj i obrazovanje Lug, Nataša Grković-Šola, dala je izjavu povodom otvorenja podružnice.
Pa iznimno smo zadovoljni i sretni što možemo danas otvoriti vrata naše organizacijske jedinice u Jastrebarskom. Imali smo za potrebu to već dosta davno, ali ovo smo uspjeli odnosno doći do ovoga da imamo svoju jedinicu u Jastrebarskom. Iznimno je to važno djeci s ovog područja osigurati adekvatnu podršku rehabilitacijskog stručnjaka da im bude podrška u njihovom razvoju i daljem životu. Grković Šola izjavila je kako očekuju mnogo posla, ali zato i jesu ovdje i ne boje se izazova. Cilj je uvijek isti, omogućiti socijalnu uslugu poludnevnog boravka štićenicima u njihovoj zajednici jer je to jako važno, kako za same štićenike, tako i za njihove članove obitelji. Znate, naši kapaciteti ovdje jesu do 20 korisnika, dakle to je sad u ovoj fazi baš za korisnike nakon navršene 21. godine starosti, dakle tu će biti podrška edukacijskog stručnjaka, zatim radnog terapeuta i svih naših djelatnika koji smo u našem središnici, odnosno u Lugu, bit ćemo podrška u rehabilitaciji, odnosno u kreiranju tih programa za tu djecu. U suradnji mi jesmo s gradom na način da nas oni uistinu financiraju. Moramo biti zahvalni na tome i jesmo i smatram da stvarno je to nije sad samo jedan vrhunac suradnje sa gradom Jastrebarskom, nego već jedan u nizu koji će sigurno i biti. Ravnateljica je dodala da su u ovoj fazi orijentirani na mlade do 21. godine starosti, te da će im u poludnevnom boravku biti omogućena rehabilitacijska podrška. U idućoj fazi usluga će biti omogućena i za manju djecu koja će dobivati tretmanske podrške raznih stručnjaka. Na otvorenju podružnice centra Lug su također bili prisutni gradonačelnik Jastrebarskog Zvonimir Novosel i zamjenica gradonačelnika Nikolina Ribarić. Nekoliko štićenika zaokupljene odglumilo kratke skečeve i otpjevalo domaće pjesme, a otvorenje je završeno svečanim rezanjem vrpca jednog od štićenika i pripremljenom zakuskom za okrepu. Savez udruga osoba s invaliditetom Karlovačke županije i Veleučilište u Karlovcu organizirali su okrugli stol Pristupačan turizam u Karlovačkoj županiji. Cilj je aktualiziranje teme o važnosti izjednačavanja mogućnosti za osobe s invaliditetom u području pristupačnosti turističkim uslugama i sadržajima na ravnopravnoj osnovi sa ostalim građanima. Okrugli stol namijenjen je pravnim i fizičkim osobama koje obavljaju djelatnost u području turizma i ugostiteljstva, organizacijama civilnoga društva i akademskoj zajednici. Predsjednica Saveza udruga osoba s invaliditetom Karlovačke županije Blaženka Presećan objasnila je da okruglim stolom obilježavaju Međunarodni dan osoba s invaliditetom. Ove godine odlučili su da to bude upravo okrugli stol na Veleučilištu u Karlovcu, jer s Veleučilištem inače imaju izuzetno dobru suradnju već duže niz godina na različitim područjima. Nadamo se da ćemo uskoro isto tako imati dobru suradnju vezanu kroz različite projekte vezanu uz turizam i sve ono što je potrebito da bi se omogućilo i osobama s invaliditetom da u punom zamahu, kako bih rekla, u punini svoje potrebe isto tako ostvaruju i kao turistički, kao posjetitelji i kroz turizam i kroz bivanje na nekakvim drugim područjima koje nisu područje njihovog stalnog prebivališta. Presećan je ujedno izjavila da će se okruglim stolom tek načeti tema turizma za osobe s invaliditetom i da oko toga predstoji još mnogo posla. Primijetila je da se u društvenoj zajednici jako malo pažnje poklanja izjednačavanju mogućnosti od temeljnih stvari, poput arhitektonskih prepreka ili znakovnog jezika za gluhe osobe. Potrebno je ponovo ispočetka surađivati sa svim ustanovama, sa svim obrazovnim zajednicama, sa svim dionicima u društvu koje na bilo koji način mogu pridonijeti da se i ta tema pokrene. Zapravo ono što želimo pokazati je da osobe s invaliditetom nažalost još uvijek neki doživljavaju s obzirom na njihov invaliditet i kao neku vrstu socijale, kao neku vrstu, ne mogu to reći, ali ljudi koji, eto, se baš previše ne kreću, ne putuju, ali to zapravo nije točno. Presećan je objasnila da osobe s invaliditetom, pogotovo iz nekih zapadnih zemalja, imaju financijska sredstva, volju i želju putovati, vidjeti i doživjeti sve ono što i drugi žele. Ako Hrvatska teži da bude turistička zemlja, treba olakšati putovanja i mogućnosti osobama s invaliditetom iz naše države, ali također i svim strancima koji bi rado došli, a čije će prvo pitanje biti koliko je destinacija pristupačna i pogodna da bi u njoj boravili. Koliko je Karlovac kao turistička destinacija i njegove turističke atrakcije pristupačne osobama s invaliditetom, objasnila je direktorica turističke zajednice grada Karlovca Marina Borić.
Ja moram reći zapravo da smo mi na samom početku i da su tek neki prvi koraci napravljeni u smislu prilagođavanja i u smislu pristupačnosti turizma. Pristupačni turizam je zapravo kontinuirano prilagođavanje turističkih destinacija sa svim sadržajima, a mi zapravo smo se, mislim, fokusirali isključivo na fizičku pristupačnost i uklonili smo fizičke prepreke. Još nas puno toga očekuje da napravimo osvještavanju zapravo što sve treba napraviti. Tu mislimo i na osobe sa intelektualnim poteškoćama, slabovidne, slijepe, gluhe osobe. Mislim da o njima nismo vodili dovoljno računa. Borić je kao primjer navela turističko-informativni centar u Karlovcu u kojem osobe smanjene pokretljivosti mogu doći do prospekata i prići informatoru, ali primjerice nema ničega na brajici. Zaključila je kako svi moramo napraviti konsenzus i prilagoditi sadržaje kako bi bili pristupačna destinacija. Inače su okrugli stol otvorili predsjednica Saveza Blaženka Presećan i dekan veleučilišta u Karlovcu Ivan Štedul. Stol je potrajao do 12.30 sati prema predviđenom programu. Portal Najdoktor objavio je pobjednike natječaja za najbolje doktore u Hrvatskoj za 2023. Najdoktore biraju njihovi pacijenti, a jedna od njih je i karlovačka pedijatrica Nevenka Božić-Mrđenović. Posao liječnika nije nimalo lak. Odgovornost je velika, izazovi svakodnevni, a školovanje i usavršavanje nikad zapravo ne prestaje. Jedna od onih koja svoj posao radi predano i kvalitetno zasigurno je pedijatrica Nevenka Božić-Mrđenović, koju su pacijenti ove godine izabrali za jednu od najdoktora u Hrvatskoj. Da se želi baviti ovim poslom znala je još kao djevojčica. Pa, mislim da je mama imala veliku ulogu u tome jer je ona liječnik, možda nekakav uzor. Uvijek sam voljela raditi sa ljudima, nisam se mogla zamisliti u nekakvom uredu s papirima, s kompjuterom, iako konstantno je tu. I htjela sam pomoć, htjela sam da nešto što radim svaki dan ima utjecaj na ljude u smislu nekakve pomoći. Iako pedijatrija nije bila njen prvi izbor, svoj posao danas, kaže, ne bi mijenjala ni za što na svijetu. Djeca su posebno osjetljiva skupina, možda i najosjetljivija, i treba im se pristupati oprezno, s puno strpljenja i topline. Dijete vam ne može reći što mu je točno, pogotovo dok je mala beba u pitanju, dok odrasla osoba može. Vi nikad nemate samo jednog pacijenta, imate uvijek pacijenta i njegovu obitelj, gdje su to uvijek mama i tata i eventualno još baka, deda, neko ko dođe u pratnju djeteta, gdje u biti vi morate sa osobama koje su u pratnji sa tim djetetom morate moći surađivati. Tu mora postojati povjerenje, mora postojati uvažavanje, mora postojati poštovanje nekakvo da bi mogli uopće surađivati na dobrobit tog djeteta. Uh-huh. Jel imate isti pristup prema svima? Pa imam. Uh-huh. Imam. Mislim da imam i ja ga kao takvog vidim. Nadam se da i pacijenti to tako vide. Vrlo važna karika svake ambulante uz doktora svakako su i medicinske sestre, odnosno medicinski tehničari. S doktoricom Mrđenović tako svakodnevno već dugi niz godina radi Dražen Jaković i ono što je najvažnije, odlično funkcioniraju. Mi moramo moći surađivati, bili se mi simpatični ili ne, to je nebitno, i u slučaju ja i Dražen međusobno si jesmo. Mora postojati, znači, komunikacija koja je adekvatna, mora postojati suradnja. Nekad on više povuče, nekad ja više povučem, nekad je njemu teže, nekad je meni teže, ali moramo se moći razumjeti i da bi uopće ta ambulanta mogla funkcionirati, da bi pacijent bio zadovoljen. Kad pacijenti na kraju krajeva prepoznaju vaš rad i predanost poslu, to sigurno ima posebnu težinu i na neki način ispunjava. S tim se slaže i naša sugovornica. Pa jako sam se iznenadila ugodno, jer stvarno nisam uopće imala pojma što se radi i što se događa na stranici Najdoktor. Tako da me to u ponedjeljak ujutro kad su stizale poruke toliko iznenadilo ugodno, jer vi ovdje u poslu, u gužvi, tu su pacijenti, tu je mail, tu su telefoni, jako su velike gužve najčešće i vi u stvari najčešće ne dobijete dojam dojam kako ste vi ostavili u stvari na roditelja, na pacijenta, vidite kako dijete reagira na vas, ali nemate vremena za tu povratnu nekakvu informaciju. Tako da mi je izuzetno drago, mislim da bi svakome bilo da dobije ovakvu nekakvu potvrdu svoga rada, da ljudi prepoznaju da se mi trudimo, da smo tu za njih, da smo dostupni, da dajemo najbolje od sebe. Medicina je predivna struka, zahtjevna, odgovorna, ali ispunjavajuća.
Kad dobijete zagrljaj od djeteta, vi ste puni i dan je odmah ljepši, naglašava doktorica. Kada pomognete nekome, naravno uvijek ne možete, to su takav je život, ali kada uspijete pomoći nekome sa svojim znanjem, sa svojim trudom, sa svojim radom, mislim da nema ljepšeg osjećaja. Karlovački pacijenti za najdoktoricu obiteljske medicine u 2023. izabrali su doktoricu Sanju Brleković. Ovo nije prva godina da je izabrana za najdoktoricu, a kako kaže, ova potvrda joj je daljnja motivacija i znak da dobro radi. Iako joj je pedijatrija bila prvi izbor i u obiteljsku medicinu je ušla, kako kaže, spletom okolnosti, voli svoj posao i ne bi ga nikad mijenjala. Moj prvi izbor je bila pedijatrija, a obiteljsku medicinu radim od 2006. godine, znači 17 godina. Bez mojih pacijenata nema ni te potvrde, znači da su, ako su oni zadovoljni, ja sam zadovoljna skupa s njima, ponosna sam naravno na to i želim da naša suradnja bude i dalje takva, ako ne i bolja. Činjenica je da doktora obiteljske medicine u Karlovačkoj županiji itekako nedostaje. Doktorica Sanja Brleković istaknula je glavne prednosti ove grane medicine. Rad u obiteljskoj medicini naravno da ima prednosti prvenstveno zbog toga što konstantno pratite pacijente, svoju populaciju s kojom rastete, starite. Znači pratite ih praktički od rođenja do kraja. Evo, ja imam pacijente kojim već pratim zapravo treću generaciju. Ja? Što je svakako prednost da imate potpuni uvid u njihovu situaciju, znači ne samo zdravstveno stanje, nego jedno kompletno stanje jednog ljudskog bića. Zapravo, i to je jedina prava prednost obiteljske medicine, a danas ljudi više vole biti kao specijalizirani usko za jedno usko područje, gdje se naravno i gubi taj temeljni kontakt između liječnika i pacijenta, za kojeg ja mislim da je zapravo presudan u liječenju, u povjerenju, u kontaktu, u svemu. No, ima tu i izazova. Kada osobu liječite godinama, od mladosti do starosti, neizbježno je naći se i u nekim neugodnim situacijama. Pa teže stvari u poslu, što znate, mislim, nema nikad nekakve tako preteške stvari ako je komunikacija uredna. Težu stvar sigurno da donosi određeno vrijeme, kada je i pritisak od strane bez uvrede medija, kada se stalno na neki način, reklo bi se kolokvijalno, nabrijava atmosfera, nema, neće biti, neće doći, neće te dogovoriti, neće ovako gužve, čekanje i tako dalje. Znači svi moramo na neki način biti fleksibilni, shvatiti da je zapravo vrijeme uvjetno rečeno na našoj strani, da ga moramo iskoristiti u tom vremenu, da moramo biti strpljivi. I mi kao davatelji usluga i znači, naši pacijenti kao korisnici naših usluga. Evo, jednostavno nekako da shvatimo da smo mi s obe strane ljudi, da kao takvi moramo komunicirati na svim razinama zdravstvene zaštite, primarne, sekundarne i tercijarne. Kontakt s pacijentom je ono najvažnije i najljepše u obiteljskoj medicini. Obiteljska medicina omogućuje bliskost i povjerenje pacijenata, što je i presudno u njihovu liječenju. Dragi gledatelji, ovime završavamo prvu ovogodišnju emisiju i gledamo se ponovno sljedeći ponedjeljak u isto vrijeme i na istom mjestu. Lijep pozdrav od cijele ekipe Trend Televizije. I can do anything, I can reach any goal today, I can do what I want, I can be what I want to be.